Na parkiralištu na Meštrovićevom trgu jutros oko 8:30 sati u Zapruđu nestao je kombi Sokol Marića s novcem. U kombiju je bio i jedan zaštitar. Kombi su pronašli na sajmišnoj cesti kraj getroa, ali zaštitaru niti traga. Prema posljednjim informacijama iz izvora bliskih istrazi, policija osnovano sumnja da je nestali zaštitar GS 38 godina star, organizator vlastite otmice. Kriminalisti su, nakon prikupljenih informacija, poprilično sigurni da je zaštitar Sokol Marića bio u dogovoru sa za sada nepoznatim muškarcem. Kad su dvojica njegovih kolega odnjela u Zabu vreće s novcem, nepoznati je muškarac neometano ušao u blindirano vozilo. Bez ikakve je prisile vozač GS s kompanjonom pobjegao, potvrdili su policiji svjedoci. Za sada se ne zna koliko je novca bilo u kombiju, jer su tijekom jutra zaštitari u neke banke novac odnijeli, a iz nekih ih iznijeli. No svakako nije riječ o malom iznosu. I dok traje policijska potraga, prometnice na južnom dijelu grada privremeno su blokirane, pa se stvaraju gužve, posebice na mostu Mladosti.